Ulaz u Rogotin jedna je od najvećih i financijski najzahtjevnijih investicija u povijesti ovoga mjesta. Vrijednost projekta veća je od 8 milijuna kuna, pri čemu je najveći dio sredstava, 3,5 milijuna kuna, osigurao grad Ploče, a ostatak u podjednakim iznosima Hrvatske vode i Županijska uprava za ceste. Izvođač radova bio je Zagrebački vijadukt. Postojeći ulaz i lokalna cesta, od rijeke odvojena betonskim obalnim zidom na drvenim pilotima, bili su u lošem stanju. Uz oštećeni asfalt i uslijed erozije Crne rijeke, ulegnuća trupa ceste, najveći problem bila je mala širina kolnika i nemogućnost izvedbe nogostupa za pješake. Križanje lokalne ceste i Jadranske magistrale bilo je strmo, usko, nepregledno i opasno. Prije početka zahvata provedeni su istražni radovi 2010. godine. Prije početka radova na izvedbi temelja šetnice i propusta, lijeva obala rijeke je nasuta kamenim materijalom koji je poslužio kao radni plato za izvedbu pilota šetnice i propusta, te za izvedbu armirano-betonskih greda šetnice. Nakon završetka tih radova, uz asistenciju ronioca, ugrađen je geotekstil i kameni materijal zbog zaštite od erozije lijeve obale Crne rijeke. Prije izvedbe nasipa izvedena je prva faza kanalizacijskog ispusta. Produženi su postojeći ispusti kroz privremeni nasip kako bi ostali u funkciji do kasnijeg konačnog rješenja. Projektant je predvidio temeljenje propusta i armirano-betonskih greda šetnice na armirano-betonskim pilotima promjera 800 mm. Piloti su izvedeni bušenjem kroz naslage gline, pijeska i sitnozrnastoga materijala, te su ušli 2 do 3 metra u tvrdu stijenu. Tijekom izvedbe iskop je zacijevljen čeličnim kolonama, a nakon ulaska u tvrdu stijenu ugrađen je armaturni koš i beton. Čelične kolone izvučene su tijekom ugradnje betona. Zbog glinovito-pjeskovitih nanosa meke konzistencije odabrano je rješenje temeljenja na pilotima koji opterećenje od buduće konstrukcije prenose na vapnenačko-dolomitnu stijenu u podlozi. Za temeljenje su odabrani armirano-betonski piloti promjera 80 cm na osnom razmaku od oko 5 metara, dubine između 8 i 18 metara. Izvedba pilota predvidjela je bušenje pod zaštitnom čeličnom kolonom kroz privremeni nasip s ulaskom u stijensku podlogu. Ukupno je ugrađeno 576 metara pilota, za što je utrošeno oko 400 kubika betona i 35.000 kg armature. Da bi se izveo novi propust, uklonjen je stari. Kanal koji povezuje Crnu rijeku i Neretvu nasut je materijalom kao platom za izvedbu temelja propusta, za koje je izvedeno 8 pilota. Propust se sastoji od 2 upornjaka temeljena na armirano-betonskim pilotima, krila upornjaka i ploče propusta. Realizacijom ovoga projekta u potpunosti je sanirana lijeva obala Crne rijeke u dužini od 220 metara. U trup ceste ugrađena je potpuno nova infrastruktura i instalacije, vodovodne cijevi, kablovi za struju i telefoniju, instalacije javne rasvjete, kolektor za oborinske vode, izgrađeni su novi i sanirani postojeći kanalizacijski ispusti. Prošireni kolnik sada omogućuje nesmetano odvijanje prometa u oba smjera, a za pješake je izgrađena odgovarajuća šetnica uklopljena u postojeću. Nedostaci staroga propusta uklonjeni su izgradnjom novoga, za koji je utrošeno 170 kubika betona i 20.000 kg armature. Rogotin danas ima moderan i kvalitetan ulaz.